Skino sam na šta da Dobro. Projekat koji se radi u protekle dvije godine, radio se u protekle dvije godine, vrlo brzo ćemo ga završiti, vjerojatno već u travnju imati otvorenje i prvi proljetni sajam koji će biti u novom sajamskom prostoru, u novom gospodarskom centru. Projekt, podsjetit ću, se radi zajedno u partnerstvu sa gradom Osijekom te Ministarstvom regionalnog razvoja EU fondova. Vrijednost cijelog ovog projekta je 67 miliona kuna. Projekat koji, kao što sami vidite, je reprezentativan i prvenstveno će biti u ulozi i zadaći razvoja gospodarstva na području cijele naše županije, razvoju gospodarstva ne samo na području županije nego istoka Hrvatske. Ovo je prvi dio, prva faza, druga faza se nastavlja raditi kroz poslovni toranj te ostale zatvorene hale koje će biti u produžetku ovoga prostora. Ali već sada u ovom hala koja ima skoro 5000 kvadrata zatvorenog prostora može se apsolutno zadovoljiti svaka vrsta i organizacija, da li sajmovanja ili bilo kojih drugih gospodarskih aktivnosti kao takvih. I grada Osijeka, nastavljamo ga dalje raditi. Osječko-baranjska županija je preuzela odgovornost i vođenje ovoga objekta i u buduće će Osječki sajam, koji je do sad bio Osječki sajam, prelaziti u firmu koja će svoj gospodarski centar Osječko-baranjske županije, gdje će se nastaviti razvijati sve one aktivnosti koje su bile do sada na sajmu Pampasu, ali naravno nadograditi sa puno više aktivnosti, sa puno više događaja, sa puno više sajmovanja, sa puno više gospodarskih aktivnosti, konferencija i svih događaja koje u ovom prostoru koji je stvarno reprezentativan možemo i održavati. Vrlo važan projekt u gospodarskog centra novog sajamskog prostora, prostora gdje i grad Osijek i Osječko-baranjska županija će u konačnici imati priliku i kreirati neke nove gospodarske priče. Ne samo prezentirati ono postojeće gospodarstvo koje ovdje imamo, postojeće prilike i resurse, već naravno i stvarati neke nove potencijalne dolaske novih gospodarstvenika upravo na području Osječko-baranjske županije.